Nogometaši Marsonije nakon prvog poraza u sezoni u gradskom derbiju od Željezničara zabilježili su dvije uzastopne pobjede, domaću nad Vutek Slogom i gostujuću u Otoku u prošlom kolu. Pred njima je ove nedelje 2. studenog susret 12. kola 4. Hrvatske nogometne lige skupine Istok i domaći dvoboj protiv Radničara i Županje. Bijelo-crni su u ovom susretu veliki favoriti za pobjedu, te želja upisati nova tri boda. Ono što je najvažnije, dolazi nam ekipa Graničara i Županje. Ta ekipa je uvijek dodatno bila motivirana kada je dolazila u Brod. Moramo biti oprezni, moramo voditi računa o tome da pored kvalitete igre moramo imati domaćinski pristup. Ne smijemo biti mekani, što ja često puta znam reći kao jastuk, nego moramo biti pravi domaćini kako su i ostale ekipe domaćini prema nama. Znači, uz kvalitet igre mora biti domaćinski pristup, moramo odigrati na granici faula, na granici žutog kartona i jednostavno uz takav pristup sam uvjeren da ćemo odigrati dobro. Na ljestvici Marsonija ne ispušta vrh još od prvog kola i domaće pobjede sa 4-1 nad osječkim Metalcem. Ne treba zaboraviti da su Brođani od 11 utakmica u njih 7 igrali na domaćem terenu, te će se sve to okrenuti u drugom dijelu prvenstva, tako da postojeća prednost od 2 boda ispred Bedema iz Ivankova, kod kojega se još gostuje gotovo, je nikakva. Nešto veći zaostatak od 5 bodova ima Metalac, dok Zrinski iz Jurjevca zaostaje 7 bodova i tako dalje. Stoga je važno ove nedjelje protiv Graničara zabilježiti pobjedu i još više povećati bodovnu razliku. Taj poraz se malo digao, morali smo malo razmisliti o našoj igri, ali sve o svemu je super, bilo je dobro. A ove dvije utakmice, nijedna utakmica nije bila lagana, pogotovo sad u Otoku. One su zadnja bila ekipa, ali domaćinska igra, ništa nije bilo lagano, ali dobro, pobijedili smo na kraju. Normalno nema podcjenjivanja, pogotovo sada svaka ekipa će sprti nas branice, stati na 35 metara, čim si buker igrat. Normalno, to je teško probiti, ali mi moramo igrati strpljivo i vjerujemo u pobjedu. Postoji mogućnost da se ekipa Graničara zatvori, da igra bunker, znači mi moramo imati u igri strpljenja, moramo igrati više po bokovima, moramo nastojati što prije zabiti gol, ali ako to gola ne bude, onda moramo biti strpljivi, ali sam uvjeren da su svi igrači motivirani, da kažem nakon ove dvije pobjede da jednostavno nitko neće igrati s nekakvom rezervom, svi će dati sve od sebe i to je ono jedino što me može zadovoljiti. U prošlom kolu je u Otoku po prvi puta za Marsoniju na poziciji lijevog bočnog zaigrao novi igrač, Dajan Ponjević. On je rodom iz Novog Sada, a bio je u nekoliko klubova Premier lige Bosne i Hercegovine, te je s njim trener Buljan jako zadovoljan. Da, korektno je bilo. Dobili smo 1-0. 3 boda smo uzeli. Sada čekamo kuću ekipu. Mislim da bi trebali dobiti. Pa spontano, preko jednog prijatelja iz Bosanskog Broda, pošto ja imam tu u rodbini, on je ispostavio kontakt sa predsjednikom Dubravkom i trebao je kao levi bek i bio sam slobodan u tom trenutku i na poziv predsjednika sam došao ovdje. Dugo sam čekao papire, evo sad su stigli, sad u nedelji imamo ovdje utakmicu pa vidjet ćemo šta će biti. Pa radi se o jednom kvalitetnom igraču koji je u svakom slučaju oplamenio našu igru. Ja sam ga na zadnjoj utakmici koristio na dvije pozicije, na poziciji lijevog bočnog jedno vrijeme i drugo vrijeme na poziciji polušpice. Može odigrati polušpicu i lijevo i desno, tako da kad sam ga stavio naprijed bio je konkretan, došao u dvije prigode za gol i mislim da se radi zaista o jednom kvalitetnom igraču. Susret Marsonije i Graničara i Županje igra se ove nedelje na stadionu Uza Savu od 14:30. Također u nedelju u isto vrijeme igraju se utakmice 11. kola u prvoj županijskoj nogometnoj ligi, a sastaće se Slobodnica Svači Stari Slatnik, Podvinje Posavac Ruščica, Slavonac Nova Kapela Zadruga Roprisavci, Graniča Brodski Varoš Batrina, Zvonimir Donja Vrba Svjetlo Služani i Omladinac Gornja Vrba Tomislav Pandonji Andrijevci.